Stanovnici naselja Josip Rimac već su peti dan izvan svojih domova, no u prihvatilištima unatoč izvanrednom stanju ipak ničega ne manjka. Da je tako, uvjerili smo se i sami u vrijeme ručka. Na desetke volontera na svakom prihvatnom centru bez prestanka radi kako bi osigurali sve što je izmještenim obiteljima potrebno. Stanje je ovdje sve pod kontrolom, ljudi su prezadovoljni, dobivaju doručak, ručak, večeru, djeca dobivaju marende, obilaze nas sanitarne inspekcije, javno zdravstvo, održava se higijena, sve je u redu. Desetak ljudi i 40 volontera radi samo u osnovnoj školi Podvinje, gdje je evakuirano 285 osoba. Nesebična briga za sugrađane u nevolji doista je vrijedna svake pohvale. Evo, dijelimo ručak osobama koji su iseljeni iz svojih domova. Ja sam osobno ovdje od 7:30 ujutro. Mijenjamo se, kolegice dolaze kad ko može, koliko stigne, djelatnici Crvenog križa. Tu su gore iz crkve, iz doma došli pomoći ljudi, isto, snalazimo se. Kakav je osjećaj pomagati u ovim teškim trenucima? Pa, dobar, dobar, u svakom slučaju dobar. Nešto korisno ste učinili za druge, najmanje što možemo, jel? Ja sam inače zaposlenik škole, pa eto, odmah smo stigli čim je... Neka prijateljstva već skoplja. Da, evo ja i ona smo se baš prijateljili, ja sam rekla mami da ću ju ukrast. Kako se ti zoveš? Gabriela. Uz ovakvu svesrdnu pomoć volontera te raznih institucija, od Crvenog križa, zaposlenika dječjih vrtića, škola do privatnih tvrtki s brojnim donacijama, smješteni u prihvatnim centrima imaju doista sve što im je potrebno. Jedemo, ručamo, spavamo. Kako vam je ovdje, recite nam? Nije dobro. Da je dobro, ne bili ovdje. Ja sam tu dođem tako na sat vremena vidjeti samo djecu i onda odem dolje opet na pripravnost. Tamo slažemo vreće i tako. Jeste li zadovoljni kako je vaša obitelj zbrinuta? Možete li mirno spavati? Je, svaka čast. Stvarno se ponosim sa Crvenim križom i ovim svima što su nam izašli u susret što se tiče obitelji. Stvarno, što kaže, ne razbijam glavu kad sam dolje, hoćeš se sad desiti sa mojom obitelji ili ne, znam da su tu na sigurnome. Imaju sve stvarno, svu mogućnost, svu pomoć imaju i djeca, od hrane, slatkiša, tako sve. Stvarno, svaka im čast. Ono. U posjet evakuiranima, među kojima je velika većina romske nacionalnosti, danas je došao i saborski zastupnik Veljko Kajtazi. Mislim da romska zajednica, pored toga što znamo da je najsiromašnije, najugroženije još ovako nešto zadesiti, sigurno je unazadila romsku zajednicu, a ne nikako unaprijedila romsku zajednicu. Žao mi je sve što se ovo desilo, ali vjerujem da će i vlada, koje je naravno pokazala samo pomoć odmah na samom početku, od upošljavanja do svega, naravno da ću nastojati sve što je u mojoj mogućnosti, ne samo potporu, nego i na neki način dati do znanja da nam treba neophodno potrebna pomoć. I vjerujem da ću se svi zajedno uključiti, znači ne samo zemlje i regije, nego da će i Europska unija naravno prepoznati probleme koje se nam se dešavaju već na samom početku. Koliko sam ja upoznat, već Europska unija poduzima i pokušava naravno pomoći ne samo zemljama poput Bosne i Hercegovine i Srbije, koji su doživjeli puno veću katastrofu nego u Hrvatskoj, nego očekujem da će također i Iz Hrvatskog Crvenog križa još jednom pozivaju sve evakuirane stanovnike da samo inicijativno ne napuštaju prihvatilišta sve dok je na snazi izvanredno stanje.